Za kraj smo ostavili poseban razgovor. Naime, u naš klub stigao je proslavljeni vatreni Bedan Ćorluka, koji nakon završene igračke karijere nije gubio vrijeme. Odmah je postao izbornikov pomoćnik kako bi svojim iskustvom pridonio da naša nogometna reprezentacija zasja na europskom prvenstvu. Bivši nogometaš i odnedavno pomoćni trener nacionalne reprezentacije nakon osvojenog trofeja s ruskim Lokomotivom stigao je u Zagreb i pridružio se starim znancima u novoj ulozi. Tom prigodom popričali smo s Vedranom te doznali kako se snašao u novoj ulozi. Vedrane, igračka karijera je iza tebe, nedavno si postao nogometni trener. Nama ovako s druge strane se čini kao da je riječ o iznenadnoj odluci, ali nekako vjerujem da je to odluka o kojoj se razmišljalo duže vrijeme. Pa je, mnogi su bili iznenađeni tom mojom odlukom jer nisu znali da sam o tome razmišljao već od 12. mjeseca i da nakon eto određenih problema opet sa zdravljem i sa tim mojim tetivama s kojima sam prije imao problem, sam eto malo razmišljao da možda je vrijeme da kažem da je to to i da se okrenem nečem novom. I eto, na kraju ta odluka je donešena sama sa sobom i onda obznanjena evo na kraju sezone. Nedavno ste osvojili Kup Rusije, odigrana je oproštajna utakmica. Zanima me kakav je to bio osjećaj igrati posljednju utakmicu. Ipak su emocije bile prisutne. Pa je, bile su prisutne emocije, pogotovo jer u tom klubu sam proveo 9 godina i stvarno osjetio sam tu ljubav i tu zahvalnost tih ljudi što sam proveo tolike godine u tom klubu. I naravno da koliko god se ti hoćeš pripremiti i znaš da je to zadnja utakmica, ipak kad si na terenu i kad vidiš da otkucavaju zadnje sekunde tvoje zadnje utakmice u karijeri, ipak malo te stegne u srcu i naravno da poslije kad sam vidio kako su me navijači ispratili i suigrači, naravno da nije bilo lagano, ali evo, uspio sam nekako suze suzdržati. Rekao se da voliš taj grad, Moskva nije baš toliko slično Zagrebu, dosta su drugačiji, jel tako? Pa je, Moskva je bar meni jedan od najljepših gradova u svijetu. Ljudi, jezik, sve me oduševilo i naravno nadam se da će svi Hrvati koji nekad odu u Moskvu dobiti taj doživljaj koji ja imam u Moskvi. Postao si pomoćnik izborniku Zlatku Daliću u reprezentaciji za prvenstvo. Kakav će biti osjećaj sada biti s druge strane prema svojim kolegama u ulozi trenera? Pa je, prvo moram zahvaliti se izborniku koji stvarno me uopće vidio da mogu pomoći u toj ulozi reprezentaciji i sigurno da mi je to jedna velika šala na svoj račun što se tiče dosadašnjih mojih suigrača, a sada igrača koji ću trenirati. Naravno da je Luka odmah rekao da će najsmješnije biti kad budemo za večerom, svi igrači za jednim stolom, a ja za trenerskim stolom i u drugoj boji trenirke, tako da će tu biti smijeha, već je bilo. I naravno na treningu kad ću im ja morat reći da nešto rade, da je svi su rekli, pa neće ti niko slušati šta ti govoriti, mlađi si od mene. Tako da bilo je šala, ali kad se ozbiljno radi, oni svi znaju da sam ja uvijek bio igrač koji je i za svoje ime igračke karijere uvijek kad je nešto trebalo reći ili savjetovo, bez zadrške to govorio, tako da će me slušati kad budem i kao trener. I to već rade, cijene moje mišljenje i cijene me ko trenera. I naravno da osjećam da mi vjeruju i to je jedna lijepa spoznaja. Velike uspjehe postigao si u reprezentaciji, ako se sjetimo iz svjetskog prvenstva 2018. To je bilo posebno. Kakav je osjećaj taman pred utakmicu prije nego što se izlazi na teren? Pa mogu reći da je trema uvijek prisutna. Trema je prisutna, ali to je jedna pozitivna trema. Jer ako ti nemaš tu tremu ili taj osjećaj da se događa nešto bitno i da ti moraš biti na nivou, onda je
vrijeme da se ne baviš time. Na tom svjetskom prvenstvu mogu reći da je bilo te pozitivne treme, ali te treme koja nam je dala jedno samopouzdanje i evo na kraju se završilo tako kako se i završilo. A što bi Vedran bio da nije nogometaš? Pa vjerojatno bi radio u tatinoj firmi koja je u to vrijeme se zvala Čorluka graditeljstvo. Zanimljivo. I tako da mi je i brat mi je završio arhitekturu, pa je inženjer i statičar. Mislim da bi i ja se tu negdje ubacio, ne znam da li bi bio inženjer. Koji su planovi za budućnost? Pa planovi za budućnost što se tiče ovako karijere, sigurno da ću sad upisati u trenersku školu. Interesira me naravno sad kako ću se snaći u ovoj novoj ulozi u ovih mjesec dana sa reprezentacijom. I naravno poslije uz tu trenersku školu kad pređem u Moskvu, zanima me da li će me ta trenerska uloga toliko oduševiti, da li ću ja to htjeti nastaviti raditi, da li je to za mene. Ako ne bude, lako ćemo dati... Vratiti se u građevinu. Ili baš to, pomoć malo svom tati, tako da bit će opcija. Bitno je da uvijek imate backup, posao iza, uvijek je bitno imati dva posla. Najbitnije je raditi nešto, a sad šta, vidit ćemo Što bi savjetovao sam sebi, da se možeš recimo vratiti 15 godina unatrag, da nešto promijeniš, napraviš drugačije? To ujedno može biti savjet svim mladim nogometašima. Pa jako dobro pitanje. Sigurno da bi imao dosta toga puno za promijeniti, savjetovati. Prvo, sve što sam doživio u životu ne želim za ničem. Mislim da mi je bio život i privatno i profesionalno od 10. Dobro. Tako da sa svime sam bio jako zadovoljan. Ali ako bi nešto mijenio, sigurno da bi mijenio to razdoblje kad sam bio u Tottenhamu, negdje, to je, majmo reći, neka 2011. 2010. 2011. Mislim da bi tu malo bio, trebao sam malo živjeti profesionalnije. Mislim da nisam trebao toliko izlaziti sa prijateljima, ali jednostavno bio sam mlad, samac u tom trenutku i tu sam možda živio onako kako nije trebalo i na kraju ne kažem da sam zbog toga završio u Rusiji, ali... Ali bilo je od srca. I jesi se lijepo zabavio, barem? Pa bilo je, ne da je bilo od srca. Lijepo sam se zabavio. Nekih noći se ne sjećam, ali lijepo sam se zabavio. Još jednu nezaboravnu noć želimo Vedranu, ali i cijeloj našoj reprezentaciji nakon europskog prvenstva. Neka nam se vrate s odličjem da svi imamo razloga za nezaboravno veselje.